danas ćemo prije vaših pitanja, koja će vjerojatno biti zanimljivija, govoriti o jednoj temi koja nas zanima, kao Domovinski pokret, mene kao kandidata za gradonačelnika grada Zagreba, naravno uz asistenciju profesora Dobrovića koji je tu jedan apsolutni autoritet, dakle vodoopskrba i odvodnja u gradu Zagrebu. Samo bih na početku podsjetio, grad Zagreb ima javni sustav vodoopskrbe prema našim podacima nekih 143 godine, dakle imao ga je nekoliko godina poslije Beča, puno godina prije Minhena, i ono što je možda najzanimljivije reći za naše građane, za naše sugrađane, da je cijena vode vrlo visoka. Vrlo visoka zbog toga što, ako pratite taj graf cijene vode, 1998. godine je to bilo na razini 4 kune i nešto, 4 kune 30 lipa recimo, a danas je 15 kuna i 20 lipa, to znam, jer sam plaćam taj račun i ne mogu vjerovati u stvari koliko se toga na neki način nalijepilo na osnovnu cijenu vode. Jedan od razloga je vjerojatno činjenica što Zagreb proizvede oko 300.000 kubnih metara vode, ali se u sustavu izgubi 47%, 48%, dakle možemo reći polovica nestane zbog neodržavanja vodovodne mreže. Ono što bih također volio naglasiti i reći je da kao netko ko živi u Zagrebu više od 25 godina, kad sam se doselio sam se u jednu malu zagrebačku ulicu na Trešnjevci, i znam da je tamo bilo samo obiteljskih kuća i jedna zgrada u kojoj sam ja kupio sebi stan. Sada u toj ulici ima jako puno stambenih zgrada, ali niko nije mijenjao odvodne cijevi, dakle kanalizacijske cijevi. Čista fizika je u pitanju, dakle promjer te cijevi može trpiti protok koji trpi. Jedna stvar je kad imate kućanstvo sa četvero, petero, šestero ljudi, a druga stvar je kad na tom mjestu jedne obiteljske kuće napravite zgradu i onda se to multiplicira sa 10 pa i 15 puta. Vodoopskrbe i odvodnje tiče danas, mislimo da je jako važno poraditi na kvaliteti vode. Naime, zagrebačka voda se tradicionalno smatra kao zdrava i čista voda. To se ipak promijenilo. Mi znamo da postoji i starija crpilišta koja su isključena iz upotrebe zbog zagađenja, međutim ovo što se danas koristi je pod utjecajem poljoprivrede i u zadnjih 2-3 desetljeća je došlo do pogoršanja kvalitete vode, tako da definitivno možemo reći da se na tom problemu danas sustavno ne radi, nema posebne brige reguliranja poljoprivrednih praksa, jer velika mlaka, sašnjak, petruševec, dakle i crpilišta koja su pod utjecajem poljoprivrede. Ovdje mislimo ozbiljno raditi. Drugi element su podsljemenski izvori koji su isključeni iz sustava vodoopskrbe, međutim u stvari predstavljaju zanemareni i zapušteni resurs, odnosno dragocjeno zagrebačku. Pitka voda vrlo zdrava i čista, tako da program Pijmo zdravu vodu za zdrav život bi bio nešto što bi bilo jako važno približiti građanima, dakle prvenstveno za piće, ne za drugu namjenu.